pjesnikinja Ivanka Madunić-Kuzmanović iz Greendale, Wisconsin. Ivanka. Sudi Bože, na ovčari kleči žena, u crninu obučena. Vapećim glasom pita Boga, jesu li ovdje kosti sina moga? Kod Petrinje jedna žena u crninu obučena, za nestalim sinom pati, moli Gospu da joj ga vrati. Nad Jazovkom jedna žena u crninu obučena, tiho, tiho moli Boga, nad grobnicom brata svoga. Na Blajburgu stoji žena u crninu obučena, moleć odgovor sa visina, je li joj otac prepoznao sina. U Saboru sjedi žena, u crveno obučena, tu uz pomoć svoga brata na sve žrtve baca blata. U Saboru sjedi Vesna, saborska joj stolica tjesna, za nikim ona ne pušta suze, al plod žrtava pohlepno uze. O ljudi, ljudi, hrvatski ljudi, zašto ste dali da vam Vesna sudi? Ona hrvatske vrline baca u smeće, dok nas trpa u regijske vreće. Utješi Bože žene u crnini, neka osjete bar milost u punini. Nek Vesni bude što pripada ljudi, nek joj ko izdajnici Bog sudi.